Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo u nastavku. 7 novo zaraženih koronavirusom u Virovitičko-podravskoj županiji. Županijski stožer od nacionalnog zatražio produljenje epidemioloških mjera vezanih za održavanje svadbi i ostalih proslava za još 14 dana. Koronavirus ili alergija? Simptomi su slični, a ovih ih dana itekako osjećaju alergični na ambroziju. Svakodnevno donose kruh, mlijeko i ostale prehrambene namirnice. Spas u starom stanovništvu u malim selima koje ne mogu u nabavku u veće gradove. Obišli smo ih s pokretnom trgovinom. U Hrvatskoj je u zadnja 24 sata zabilježeno 190 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 3 osobe su umrle, izvijestio je ujutro Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je 2430, a među njima je 327 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga ih je 26 na respiratoru. U samoizolaciji je trenutno 8720 osoba. U Virovitičko-podravskoj županiji 7 je novih slučajeva zaraze koronavirusom, a istodobno se 12 osoba oporavilo od COVID-19 i izvijestio je županijski stožer. Od novo zaraženih 4 su žene i 3 muškarca. Jedna je osoba mlađe životne dobi, 2 su starije, a 4 srednjih godina. Jedna osoba je asimptomatska, a ostali imaju blage simptome bolesti. Većina novo zaraženih, njih 5, dolazi iz samoizolacije, dok za 2 osobe traje epidemiološka obrada kako bi se utvrdio izvor zaraze. Kako je posljednjih dana na području Virovitičko-podravske županije zaraženo gotovo 50 osoba, što je više od trećine ukupno zaraženih od početka epidemije, županijski stožer uputio je Nacionalnom stožeru prijedlog uvođenja nužnih epidemioloških mjera u trajanju od 14 dana, počevši od 14. rujna. Traže nastavak provođenja mjere od 50 uzvanika na svadbama ili iznimno i više, ako se za svakog sudionika može osigurati 4 metra kvadratna za jednu osobu. Isto se odnosi i na ostale privatne svečanosti i proslave. Starijim osobama iz stožera preporučuju da ne odlaze na organizirana putovanja te ne sudjeluju na privatnim događanjima i mjestima koje uključuju prisutnost većeg broja sudionika. I dok posljednjih mjeseci slušamo samo o koronavirusu, mnogi posljednjih dana muku muče s respiratornim smetnjama, ali ne zbog korone. Za kihanje, curenje nosa i kašalj kriva je najraširenija bolest današnjice – alergija. Neobičajna i prekomjerna reakcija imunološkog sustava na različite, inače neškodljive čimbenike iz okoliša. Kao najsnažniji prirodni aeroalergen, najčešći uzročnik bolesti dišnog sustava, izdvaja se pelud. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, između 10 i 25% ljudi boluje od nekog oblika alergijskog rinitisa. U Hrvatskoj oko 10%. Jedan od najagresivnijih alergena na našem području je ambrozija. Ta biljka koja je trenutno u cvatu, kod mnogih izaziva snažne alergijske reakcije, pa samim time znatno utječe na kvalitetu života. Posljednjih nekoliko desetljeća svjedočimo globalnom fenomenu porasta broja alergijskih bolesti. Većina se stručnjaka slaže kako osnovni uzrok njihova nastanka treba pripisati brojnim promjenama okoliša. A sličnog su mišljenja i građani. Mislim da smo postali osjetljivije na to sve. Nije ko nekada. Prije su bili više ljudi čvrsti ili šta ja znam. Sad se više čuvamo i više imamo alergije. Ne hranimo se zdravo kao prvo, drugo. Čak mislim da ljudi imaju utjecaja jedno na drugo, emocionalno. Što se tiče emocionalne strane, trebamo podržavati druge i da se hranimo zdravo. Ambrozija je jedan od najčešćih uzročnika peludnih alergija današnjice i jedna od najagresivnijih biljaka, osobito kada je u pitanju proizvodnja peludi. Samo jedna biljka ambrozije može proizvesti i do milijardu zrnaca peludi, a u jednom zrncu može biti više od 50 različitih vrsta alergena. Za izazivanje alergijske reakcije kod osobe dovoljno je i 20 do 30 peludnih zrnaca u kubnom metru. Onda znate koliko je ta ambrozija problematična i doista u ovo doba ona izaziva tegobe. Početkom već kolovoza, već sada polako to ulazimo u onaj njezin najintenzivniji dio.
Procjenjuje se da je svaki 10. stanovnik Hrvatske alergičan na ambroziju, a broj oboljelih stalno se povećava. I mnogi se baš u ovome trenutku bore sa simptomima. Imam kćer, ima dosta problema i s ambrozijom i sa drugima. Skoro kada korona ima hunjavica, suze, ali nekako bori se. Nemogućnost normalnog funkcioniranja preko dana, ono, curim nos, suze, ne mogu normalno funkcionirati, ono, sad je baš nezgodno vrijeme za to. Nekontrolirano curenje nosa, svrbež i suzanje očiju, kihanje, kašalj. Simptomi su s kojima se bore alergičari. No dio se simptoma može umanjiti izbjegavanjem alergena, smanjivanjem odlazaka u prirodu u rano jutarnjim satima kada je najveći intenzitet peludi u zraku. I treba nastojati boraviti više koliko je moguće u zatvorenom prostoru. To se sad kosi sa preporukama za COVID-19, tako da tu treba jako sada balansirati, izlaziti van u večernjim satima, unutarnji prostor držati zatvoren u jutarnjim satima da ta pelud ne uđe, a u večernjim provjetravati, ne iznositi odjeću i sušiti vani. Kad se vratimo kući, dobro išetkati kosu, oprati ruke, otuširati se. Ublažavanju respiratornih simptoma pomaže i nošenje maske, jer ona predstavlja mehaničku barijeru za ulazak peludnih zrnaca u sluznicu nosa. No najvažnije je da osobe koje su alergične redovito uzimaju svoje lijekove koje im je prepisao liječnik. Bilo bi ih, istaknuto je, poželjno uzimati 2-3 tjedna prije nastupanja sezone alergija. To je sad, ja bih rekla, u svjetlu i ove pandemije COVID-19 jako važno da smirimo te simptome alergije kako se oni ne bi zabunom zamijenili za simptome COVID-19. No razlikovati ih možemo barem djelomično. Srbež nosa i očiju, curenje bistre tekućine iz nosa i kihanje specifični su simptomi alergija koje dobro poznaje svaki alergičar. Život u ruralnim i malim sredinama danas nije ni malo lagan. U njima uglavnom žive starije osobe i pretežno samačko stanovništvo, često narušenog zdravlja. Takva mala mjesta često nemaju niti trgovinu, pa su im spas pokretne trgovine koje obilaze sela i na kućni prag gotovo svakodnevno donose najpotrebnije prehrambene namirnice. S jednom takvom obišla ih je i naša ekipa. Dobar dan! Na isti način gotovo svakodnevno zadnje dvije godine Nevenka pozdravlja uglavnom staro i samačko stanovništvo. Ona radi u pokretnoj trgovini i gotovo je zadnja slamka spasa za sve one umirovljenike narušenog zdravlja koji u svojim mjestima nemaju trgovinu. Nije mi neobično, meni je to dobro i mali prostor, krećete se, non stop ste u pokretu, sa ljudima razgovarate, ja to volim. Odlično, meni je dobro, s ljudima sam u kontaktu, obilazim i volim i super mi je. A super je i za pretežito staro stanovništvo naselja Budrovac Lukački. U mjesto stek 80 kuća pokretna trgovina dolazi 2 puta na tjedan i tamošnjim mještanima nudi gotovo sve potrebne namirnice. Evo, kupim kruva, kupim vrtje, kupim nešto ovako. Bilo šta, uvijek uzimam. Ono najosnovnije za svaki dan? Aha, pivu i tako. Što sve kupujete, koliko često? Pa najviše, ono, kruh neko. Koliko zapravo nedostaje jedna trgovina u selu? Mnogo. Fali. Moramo čekati dan kad ide ova pokretna da kupimo jelo, hrane ili piće i tako. Najviše kruh, paštete, salame, kućne potrepštine što im treba. Ova pokretna trgovina za njih je od neprecjenjive važnosti, jer najbliža se nalazi nekoliko kilometara dalje, a ova samačka kućanstva često nemaju mogućnosti odvesti se iz ovog malog mjestašca. Zato što nemaju trgovine i onda kad mi dođemo sretni su, veseli su i vole da što im se dođe. Pa da nije to što bi kuda, kud bi išao, a ja mogu ti bicikla, a oni stari kuće, potrebno, a bilo bi najbolje tu trgovina. Evo, to je novi dom, još nije ni gotovo, obrađivaju. Ali nemate trgovinu? Nema. A tak mora biti kad nema drugačije, ne može biti, jel da? Hvala Bogu da ima tako nešto da ide kroz selo, jer većinom su stariji ljudi tu, nema gućni za u Viroviticu i normalna stvar.
Vozač Milan već 16 godina radi ovaj posao, a ističe dnevno prijeđe i više od 100 km. I na taj način gotovo svakodnevno razveseljava kupce, pa je i zadovoljstvo obostrano. Kakva je ova usluga? Super, zadovoljna sam. Uglavnom su prijazni, to mi je najvažnije, ne? Da možeš razgovarati. Što se tog tiče, zadovoljna sam zaista. I što je najvažnije, točni su. Šta ne moraš načekiva dugo, ne? Ono, prije onaj crveni šta je išao, Bože, pa svašta sam s njima prošla, ali ovi su dobri. Mještanima tog, ali i ostalih ruralnih sredina pokretne trgovine nisu neobična pojava, jer u grad ti ljudi često ne mogu, a dva puta na tjedan opskrbljuju se dostavom na kućni prag. Stoga im je ova pokretna trgovina posljednji oslonac. Ajde, evo meni gajba mineralne. Cijela? Cijela. Pogledajmo na kraju i vremensku prognozu. Sutra će biti sunčano, u unutrašnjosti povremeno s umjerenom naoblakom. Vjetar slab, ponegdje i umjeren, sjeveroistočni. Na Jadranu slaba i umjerena bura, podnove lebita i jaka, moguće s olujnim udarima, a danju sjeverozapadni i zapadni vjetar. Najniža temperatura zraka bit će od 12 do 16 u unutrašnjosti, te od 19 do 24 na Jadranu. Najviša dnevna, uglavnom između 27 i 32 Celzijeva stupnja, u gorskim predjelima i malo niže. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne. Pod utjecajem anticiklone vrijeme će biti stabilno, sunčano i danju toplo, a ponegdje i vruće. Tegobe uzrokovane vremenom ne očekuju se ni kod meteoropata, niti kod kroničnih bolesnika. U danima pred nama, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, bit će sunčano, u unutrašnjosti povremeno s umjerenom naoblakom. Vjetar slab i umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu umjerena bura, danju i sjeverozapadnjak i zapadnjak. Temperatura zraka bez veće promjene ili malo više. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala na pozornosti, poštovani gledatelji. Ponovno smo zajedno u ponedjeljak. Do tada lijep pozdrav i ugodan vikend.